U završnoj fazi četvrogodišnjeg ciklusa programa dodjele potpora, Osječko-baranjska županija dodijelila je ponovo svoje godišnje potpore poljoprivredi i ruralnom razvoju korisnicima sa svog područja. Poljoprivredne potpore samo su dio sveobuhvatne gospodarske podrške, posebice značajne u ovo vrijeme korona krize. Potpore ne samo poljoprivrednicima koje danas potpisujemo, nego i poduzetnicima, obrtnicima, OPG-ovcima, svim onima koji rade i pokušavaju držati na životu normalan život na području naše županije, naše zajednice. Osječko-baranjska županija pomaže kontinuirano i na neki način svake godine sve više i više. To naravno dokazuju i pokazuju i brojevi. Ove godine ćemo završiti ukupno sa potporama preko 17 milijuna kuna, što kroz poljoprivredne potpore, što kroz potpore gospodarstvenicima, poduzetnicima i OPG-ovima. Kao i ostale, tako i potpore poljoprivrednicima i ruralnom razvoju rastu iz godine u godinu. 3 milijuna i 30 tisuća kuna ukupno za cijelu godinu je izdvojeno potpore poljoprivrednicima, danas potpisujemo 1,5 milijuna. Ukupno za 90 obiteljskih poljoprivrednih gospodarstva, 5 obrta, 5 trgovačkih društva, 9 jedinica lokalne samouprave, te 3 udruge i jedna znanstvena ustanova. Visina potpore do 70 tisuća kuna. Potpore su ključne i bitne, prvo iz dva razloga. Pandemija koja je definitivno napravila ogromnu štetu i poljoprivrednicima i svim onima koji se bave poduzetništvom, županija je uskočila i kao što smo rekli na početku godine da ćemo naše potpore ostaviti za kraj godine kad vidimo koje su stvari najugroženije skupine i poduzetnika i poljoprivrednika. Ovaj put je povjerenstvo razmotrilo sve pristigle zahtjeve i 113 ih je pozitivno ocijenjeno. Ukupan iznos potpore koje će dobiti je skoro 1,5 milijuna kuna. Moramo naglasiti da danas neće biti svi korisnici ovdje prisutni zbog epidemioloških mjera. Imat ćemo sada samo 30 korisnika sa onim većim iznosima, među kojima se nalaze jedinice lokalne samouprave. Ako gledamo ukupan iznos sredstava, preko 890 tisuća kuna se odnosi na obiteljska poljoprivredna gospodarstva, poljoprivredna trgovačka društva, odnosno obrta, sve one koji se bave poljoprivrednom proizvodnjom, dok se preostali iznos odnosi na jedinice lokalne samouprave koje su imale troškove za uređenje svog ruralnog prostora. Općina Punitovci u ovom projektu dobila 154 tisuće kuna. Upotrijebit ćemo, znači, za dalju pomoć našim poljoprivrednicima, što znači uređivanje naših lenija, da njima bude jednostavnije i lakše pri obradi svoje zemlje. Bavim se poljoprivrednom proizvodnjom i sa stočarstvom krava, imam 20 krava trenutno sada i dobijamo potpore za te junice rasplodne koje sam ostavio svoje lično. Jel? Ne, i negdje mislim oko 8000 kuna ću dobiti potpora. Da, da. Pa za daljnje, eto, ako treba nešto hrane kupiti, tako, eto, za te junice i krave što se bavim tim. Jel? Bavimo se stočarskom proizvodnjom, imamo krave u proizvodnji, mlijekom se bavimo, predajemo mlijeko i dobit ćemo oko negdje 4000 kuna sad ove za te junice steone. Isto, bavim se stočarstvom, poljoprivreda, imam 15 muznih krava, steone junice i eto, manje više proizvodnja mlijeka i dobivao sam i trebao bi sad dobiti neki 10.000 kuna, a za potrebu, znači OPG-a, krava, kupovina hrane i ostalo sve što bude trebalo. Iz Županijskog upravnog odjela za poljoprivredu najavljuju i sljedeće poticajno programsko razdoblje. I mogu naglasiti da su u pripremi nove mjere za programa poljoprivrede za sljedeće programsko razdoblje, odnosno od 2021. do 2023. Tako da ćemo pokušati pronaći mjere onaj što su našim poljoprivrednicima potrebni, jer sad možemo reći da imamo iskustvo i vidimo što našim poljoprivrednicima treba, koji su kriteriji mjerila. Ovaj put smo po svim mjerama dodjeljivali potpore, znači koliko njih ukupno ima, svi su imali pojedine zahtjeve, tako da se nadamo da će ove potpore pomoći našim poljoprivrednicima u ovoj teškoj situaciji, da jednostavno nastave sa svojim poslovanjem. Koja je ovo godina da dijelite po ovom grupu? Ovo je četvrta godina, znači 2017. smo prvi put podijelili, u stvari od 2016. ili je program potpora od 2016. do 2020. Znači završamo programski okvir u skladu sa zajedničkom poljoprivrednom politikom. Budući da je u pripremi nova poljoprivredna politika, ali nemamo sve informacije u kom smjeru će biti, tako da ćemo mi svoj program potpora malo izmijeniti u odnosu na ovaj sadašnji, neke potpore nove ćemo dodati za koje smo vidjeli potrebu, a neke potpore jednostavno s obzirom na mali broj korisnika, jednostavno ćemo ih maknuti. Župan Osječko-baranjski Ivan Anušić
najavio je skoro objavljivanje javnog poziva za izbor izvođača izgradnje regionalnog distribucijskog centra za voće i povrće u osječkoj zoni Nemetin, za čiju je izgradnju osigurano više od 100 milijuna kuna.